Mene žulja nepravda, ponižavanje i omalovažavanje hrvatskog branitelja veterana Domovinskog rata. Nemoguće ostvariti darovanje poljoprivrednog zemljišta od 15 hektara koje mi po svim zakonima pripadaju. Ja sam veteran Domovinskog rata Mladen Bušić iz Bušća. Žul mi je najveći problem o nepravdu koju trpim 20 godina, nepravdu ponižavanja, omalovažavanja hrvatskog branitelja. 15 hektara poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu Republike Hrvatske, koje mi je nekad bilo dodijeljeno, nije uslijedilo darovanje. S obzirom da su mi lokalni farmeri sve oduzeli. A uz pomoć birokracije, korupcije, bivša predsjednica općinskog suda u Križevcima je omogućavala tim ljudima, farmerima, da koruptivnu radnju stvaraju. Pa žulja me ne samo mene, nego mogu reći u ime naše ulice Zagorske, kanalizacija i pješačka staza. Jer kad djeca idu u školu, i svi iz ulice pješke, uvijek se moramo ugibati vozilima, a naročito kad je ružno vrijeme, nema se kuda. Mene žulja to zašto u mojem mjestu, Velikim i Malim Sesvetama, još uvijek nemamo asfalta. Vozimo se ili po blato ili po prašini. Bez ceste selo nema nikakvu perspektivu za razvoj. Zanima me da ćemo napokon dobiti cestu i kada. A dolazim iz mjesta Patovac, isključivo nas žulja voda i kanalizacija. Imamo napravljenu sekundarnu mrežu već 3 godine u dužini od 5 km, a nema priključka vode. Mene žulja mala mirovina, pošto imam 64 godine radnog staža, ja i moja supruga, koja je umrla 2002. godine. Do dana današnjega nisam dobio niti jednu kunu od zarađene njezine mirovine. A moja je mirovina minimalna, imam manju mirovinu od svakoga seljaka koji ima doma zemlju i grunt, ima od čega živjeti. Ja živim u gradu, u svojoj kući za koju sam dao svu svoju ušteđevinu. Pisao sam Vrhovnom sudu u Zagreb i u Strasbourg sam pisao. Nisam dobio odgovora od nikoga, nikakvoga. Pa me zanima kome još da se žalim u ovoj našoj lijepoj domovini.